Dakle, lopta podsjeća na pozadinu sazivanja ove izvanredne sjednice Hrvatskoga sabora. Ja nisam jedan od onih koji je potpisao taj zahtjev i to iz načelnih razloga. Dakle, Ustav jasno propisuje kako se saziva izvanredna sjednica. To je isključiva nadležnost predsjednika Republike. On sam je rekao da je riječ o presedanu, da to nevoljko čini i u medijima izrekao pravu pozadinu sazivanja te sjednice. To je promaklo svima. Dakle, ovdje se danima raščlanjuje što ga je motiviralo i slično. Stvar je banalna. On je zapravo opisao smisao današnje sjednice, a to je da se ona pretvori u jednu predstavu, košarkašku utakmicu, da se zabija, ali, i to je ključno što je on rekao, poručio onima koji vide kao, koji sebe vide kao njegov instrument u hrvatskoj politici, da se igraju, ali da ništa ne razbiju. Drugim riječima, da sve ostane u okvirima spektakla, trodnevne predstave, bez bilo kakvih konkretnih zaključaka. I vjerujte, tresla se brda, rodio se miš, to će biti konačni epilog. Dakle, ovdje raspravljamo o dva zaključka. Prvi je nalog Vladi Republike Hrvatske da u roku 15 dana riješi određena pitanja. Dakle, to će također ostati bespredmetno. Vlada je instrument, točnije obrnuto, saborska većina je instrument Vlade. Od toga neće biti, naravno, ništa. A drugi je zaključak da se utvrdi odgovornost za ono što se naziva plinska afera. Dakle, kazneno-pravnu odgovornost utvrđuje sudbena vlast. Dakle, u konačnici DORH treba pokrenuti istrage, a politička odgovornost je potpuno jasna. Dakle, odgovoran za sve odluke je predsjednik hrvatske Vlade. Dakle, ministar gospodarstva je njegov pouzdanik, predsjednik uprave HEP-a je njegov eksponent i tu je sve jasno. Drugim riječima, to je, ako zanemarimo kazneno-pravnu pozadinu, prvorazredno političko pitanje o čemu će u konačnici odlučivati hrvatski narod na parlamentarnim izborima sljedeće godine. Hvala.